More je ponijelo sve mirise. More je ponijelo sve mirise. Napisala sam sad već davne 1971. u mojoj prvoj zbirci Vrijeme rastavljanja. Galebovi u letu cvjetaju, pjevam ja dalje očara na more, jer je to moj svijet moga djetinjstva. I tako se sad pomalo nostalgično prisjećam tih stihova, razmišljajući o ovogodišnjoj djeci, koje to nije bilo. Nije bilo raskošno zarivanja modrine. I sad se ustreli i na milosrdnih kiša, kamenje na zavu ne doziva smijen kupači. Antologija Ane Horvat, odabrani su svjetovi riječi, Anto Slovo, u dijapazonu od 662 stranice, u monumentalnom vremenskom stranju, u kojem je sastavljačica ili antologičarka, obuhvatila gotovo cijelu hrvatsku književnost, preciznije poeziju. Počevši od godine 1434. kada je dijeli Ivan Česnički, pa sve do najmlađe pjesničke Marija, ja ovo čitam čerka, ispričava se, može ovo čerka? Može, nastavi, jer ovo zajačko čerka. Znaš ti tako, što prije mene, pa ne mogu toga nego... Nisam čula ranije, ja mislim da čerka Hajku Pjeskinja, najmlađa, koju sam ja uspjela na... U tom bogatom svaku hrvatske književnosti koji pokazuje da smo narod pjesnika, spomenut ću niz istaknutih autora koji su nedjeljeni dio naše hrvatske književne baštine. Marko Marulić, Marko Vetranović, Petar Hektorović, Ivan Gundulić, Petar Zrinski, Anton Mihalović, Stanko Vrada, Petar Preradović, August Šenova, Silvije Tranki, Dragutin Doren, Vladimir Bilić, Vladimir Nalkov, Fran Galović, Tinujević, Miroslav Krneta, Dora Panova, Marko Balosa, Anton Branko Šimić, Gustav Pikec, Dobriša Česenić, Dragutin Savjanović, Drago Zerzer i mnoštvo drugih autora manje poznatih šire povijesti, zato što ih nema u čitanju.